U mitologiji je bila korištena za označavanje sjedinjenja neba i zemlje. Ovaj je znak bio popularan među narodima drevne Europe, Azije, posebno među Sumeranima i Perzijancima, satim Amerike, posebno kod starosjedioca američkih indijanaca, a i drugdje. Sudeći prema čarobnim ritualima nekih naroda, bio je to jedan od najčešće korištenih simbola. Znak petokrake zvijezde bio je naslikan na Amajlijama radi zaštite od sila zla. Zahvaljujući grčkom jeziku, ova zvijezda je danas poznata kao pentagram. U suvremenom svijetu petokraka se zvijezda pojavljuje kao simbol mnogih država. Pošto je pravo znanje izgubljeno, tu je sliku ljudski um počeo tumačiti u ezoteriji, a ova zvijezda s vrhom prema gore smatra se znakom bijelog čarobnjaka, dok se zvijezda okrenuta prema dolje smatra znakom crnog čarobnjaka. Rigden. Takva diferencijacija je doista interpretacija iz ljudskog uma, ali pojavila se zato što je stvarajuća snaga alata dostupna kroz ovaj znak korištena u negativne svrhe. Znak zvijezde daje samo pozitivan zamah, svojevrstan nalet energije za promjenu. Kako će ga ljudi kasnije usmjeravati je stvar ljudskog izbora. Evo jednostavnog primjera. Kroz povijest znak petokrake zvijezde često se koristio u postizanju revolucija i pučeva. Zvijezda je ohrabrivala mase u pozitivnim naletima, pružala motivaciju i nadahnuće za akciju, dok je poticala čežnju za boljim u smislu njihove unutarnje raspoloženosti. Zato su ljudi išli za tim promjenama u društvu s vjerom, pozitivnim stavom, nadom u bolji život i budućnost, sa željom da pronaću dugo iščekivanu slobodu. Upravo je to očitovani učinak ovog znaka na mase. Ali prema čemu i uz pomoć čijih direktiva je sva ta snaga preusmjeravana od strane vođa takvih pučeva. Prema snazi životinjskog uma koji zamjenjuje pojmove duhovnih težnji ljudi s provedbom njegovih materijalnih programa. Tako se dešavalo da u državnim udarima i revolucijama ljudi pokušaju svrgnuti jednog tiranina u nadi da će dobiti svoju slobodu ali umjesto toga odabrali su drugog tiranina, ne shvaćajući da se u njihovim životima neće promijeniti ništa što očekuju i da neće nastati sloboda o kojoj svaka duša sanja. Takve zamjene iz životinskog uma ne razumiju ni oni koji postavljaju te predstave za masu koristeći ogromne ljudske resurse. Ljudi troše svoje vrijeme i jedinstvenu snagu svoje pažnje za jačanje snage životinje uma u materijalnom svijetu u kojem žive, makar na kratko vrijeme. Što je veća snaga životinske prirode, što ljudi više zaboravljaju na svoju duhovnu prirodu, više gube istinsko razumijevanje stvarne slobode i smisao svojih života anastazija da kad izgubimo prvotno duhovno znanje nema razumijevanja o onome što radimo i što svojim odabirima uistinu stvaramo za sebe rigden ljudi bi trebali pobliže pogledati povijest i svijet oko sebe prije svega trebali bi razumjeti pogreške iz prošlosti i sadašnjosti i prema tome ne činiti ih u budućnosti, odrediti vektore svojih života i pristupiti ovom pitanju s detaljnošću u razumijevanju sebe i društva u kojem žive. Anastazija Dobro kažu da je znanje moć. U vezi s tim željela bih se vratiti na razgovor o iskonskim duhovnim praksama. Naročito bih ti bila zahvalna kad bi pričao čitateljima o meditaciji piramida koja se svrstava u temeljne duhovne prakse. Nadam se da će ova meditacija pomoći ljudima, baš kao što je i nama svojevremeno pomogla da shvate stvarnost dobiju osobno duhovno iskustvo u spoznavanju vlastite duše i zahvaljujući najdubljim osjećajima da posegnu za razumijevanjem onoga što istinska sloboda zaista jest. Rigden. Može. Anastazija. Ali prije nego kreneš objašnjavati tehniku izvođenja ove jedinstvene meditacije, željela bih s tobom razjasniti neke značajne trenutke za čitatelja, prije svega one povezane s razumijevanjem što je izmijenjeno stanje svijesti tijekom meditacije. Znaš, naišla sam na slučajeve kada ljudi čak i nakon čitanja knjiga meditiraju samo maštom, blago rečeno. Nakon detaljne rasprave ispostavilo se da oni jednostavno nisu razumjeli što je uistinu meditacija, što je izmijenjeno stanje svijesti u praksi, iako su o tome puno čitali. U nekim slučajevima su ljudi misleći da meditiraju, u stvari ostajali u budnom stanju, za njih tipičnim u toku dana, bez gnjavaže, prebacivanja u drugo stanje svijesti. Zato su često mislili o svakodnevnim stvarima, o svom trenutnom poslu, svakodnevnom životu, iskustvima tijekom dana i tako dalje. To jest, imali su razne ometajuće misli tijekom ove simulirane vježbe. Naravno, takva meditacija kao teorija dogodila se samo u njihovoj mašti. U drugim su slučajevima ljudi jednostavno zaspali umjesto da meditiraju. Općenito to se dogodilo zato što su sjeli meditirati nakon iscrpljujućeg radnog dana. San je, kao što je poznato, također jedno od izmijenjenih stanja svijesti. Tako su njime zamijenili meditaciju i to je razlog zašto ulažući napor volje u smislu prisiljavanja na meditaciju, usprkos umoru nakon radnog dana, oni zapravo nisu imali baš nikakve rezultate. Rigden. Ti ljudi trebaju razumjeti što su izmijenjena stanja svijesti, kakva ona mogu biti i koja je razlika između njih. Ta izmijenjena stanja svijesti, kao što su san ili meditacija, odlikuju potpuno opuštanje tijela, mentalnu smirenost i dremljivost ali to je samo pokazatelj početka izmjenjenog stanja svijesti. Podjela dolazi kasnije. Neki urone u meditaciju, to je svjesna kontrola suptilnih procesa nevidljivog svijeta, dok drugi zaspu, znači ulaze u nesvjesno stanje. Anastazija, to sam upravo i rekla. Drugim riječima, ljudima nedostaje stvarno praktično razumijevanje onoga što je istinska meditacija i kako se ona zapravo odvija. Rigden. Prije svega bih tim ljudima savjetovao da shvate što je osnovni autogeni trening, da nauče opustiti tijelo, kontrolirati misli, vježbati držanje pažnje fokusiranjem na jednu stvar duže vrijeme a zatim da prijeđu na meditaciju, to jest na dublje uranjanje u izmjenjeno stanje svijesti. Najprije trebaju naučiti osnovne tehnike meditacije koje si opisala u prvoj knjizi Sensei 1 i u drugim knjigama iz te serije, pa tek tada treba početi ovladavati temeljnim duhovnim praksama. Anastazija, slažem se s tobom. Ljudi su različiti, i dok neki brzo shvaćaju suštinu, drugima treba više vremena da shvate sve u detalje. Ali češće ljudima jednostavno nedostaje osnovno znanje o sebi i općim mehanizmima funkcioniranja mozga u različitim stanjima svijesti. Znam da posjeduješ jedinstveno znanje iz područja neurofiziologije i funkcioniranja ljudskog mozga možeš li detaljnije objasniti temu izmijenjenih stanja svijesti ili barem uputiti čitatelje o javno dostupnim informacijama ili podijeliti znanje koje se može javno iznijeti Rigden. pa možda isključivo u granicama okvira suvremenog znanstvenog razumijevanja funkcioniranja mozga kako bi ljudima bilo jasnije što se misli i u kojem bi smjeru trebalo provoditi istraživanje Poznato je da je funkcioniranje mozga povezano s elektromagnetskim valovima Mozak može raditi na različite načine od kojih svaki karakterizira određeno psihičko i fiziološko stanje svijesti Ljudsko biće kao osobnost zahvaljujući koncentraciji svoje pažnje može kontrolirati nekoliko takvih stanja svijesti. U svakodnevnom životu on je najčešće u jednom od stanja kojeg u znanstvenim krugovima nazivaju budnim stanjem. Znanstvenici, dok mjere moždanu električnu aktivnost u vremenu, uvjetno navode stanje aktivne budnosti kao betaritam. Njegov frekvencijski raspon je od 14 do 35 Hz. Beta valovi smatraju se brzim valovima i oni su nisko amplitudne vibracije ukupnog cjelokupnog potencijala mozga. Na EEG-u valni oblik nalikuje relativno gledano trokutima s oštrim vrhovima. Beta ritam se općenito bilježi tijekom funkcioniranja prednje središnje regije mozga. Međutim, kada čovjek obraća pažnju na nešto novo, neučekivano, na bilo koju informaciju koju čuje intenzivnu mentalnu aktivnost ili snažno emocionalno uzbuđenje ovaj ritam raste i može se proširiti i na druge dijelove mozga beta ritam je tipičan za rad mozga kad čovjek radi mentalno emocionalno je pod stresom i pod utjecajem raznih nadražaja sve u svemu treba napomenuti da umor nije tipičan za mozak Moraš jednostavno razumjeti kako to funkcionira. Prebaciti se s jedne na drugu aktivnost na vrijeme i biti u mogućnosti promijeniti kvalitetu stanja svijesti u pravo vrijeme. Svakodnevni život stalno uključuje čovjekovo psihičko samopodešavanje o kojemu uzgrad ovisi i cjelokupno stanje tijela. Tijekom dana na osobu utječu različiti vanjski čimbenici kao što su, na primjer, zvuk i svjetlost, a da ne spominjem učinke nevidljivog svijeta. Sve su ovo svakodnevni nadržaj koji na ovaj ili onaj način utječu na fiziološke i druge biološke procese ljudskog života. Prekomjernu je skobu, pjes, razdražljivost i psihički umor prati napetost mišića lica, vrata, ruku itd. S druge strane, i mišić također postaje generator uzbuđujućih impulsa. Zadatak osobe koja obavlja autogeni trening ili ugađanje na meditaciju je ograničiti protok uzbuđujućih signala. Zato sjedne u udobni položaj, u tišini, uklanja bilo kakve zvučne podražaje, zatvara oči pa tako eliminira utjecaj izvora vizualnih podražaja prebacuje svoju pažnju iz različitih svakodnevnih misli, iskustava i briga do unutarnjeg mira i tišine to jest ako je moguće eliminira izravan utjecaj nevidljivog svijeta. Zatim se uzre, usredotočuje na opuštanje mišića. Dakle uklanja još jedan kanal za uzbuđivanje i dopire do stanja potpunog tjelesnog opuštanja. Osoba podešava način rada svoje psihe i posljedično živčanog sustava. Zahvaljujući takvom samopodešavanju može kontrolirati sebe kroz jasno mentalne samonaredbe, što još zovemo autoizvješća ili autosugestije. Anastazija. Misalna disciplina otvara velike mogućnosti za ljudsko biće. Kroz stanje meditacije može kontrolirati one mehanizme svoje složene energetske strukture koji nisu dostupni u drugim stanjima svijesti, uključujući budno stanje. Naravno, prilikom pravilnog izvođenja meditativne tehnike on promatra duhovni nalet, uvid, razvoj intuitivnog znanja, kao i nuspojave takvog rada, nalet energije, dobro raspoloženje i povećanje kreativnosti, što za uzvrat ima pozitivan učinak na čovjekovo stanje uopće. Rigde, apsolutno, svi ti mehanizmi moraju biti razumljivi. Pažnja u meditaciji je poput električne struje u mreži. Ono što na nju povežete je ono što će raditi. Stoga je važno zadržati fokus na glavnim procesima koji se odvijaju tijekom meditacije. Općenito, osoba koja obavlja duhovnu praksu može se usporediti s vojnim pilotom koji izvodi borbenu misiju u nadzvučnom lovcu. U početku pilot do savršenstva uvježba sve akcije na zrakoplovnom treneru leta na zemlji simulirajući let avionom. To se može usporediti s osobom koja je tek počela učiti osnovne faze meditacije. Točnije proces opuštanja, odvajanje od stranih misli, uranjanje u stanje meditacije, primarne senzacije na razini fizičkog tijela, poput topline u solarnom pleksusu ili laganih trnaca u području čakri ili kretanja energije uz ruke itd ova se faza može uvjetno nazvati primarnom iz čisto teorijskih ideja o meditaciji do stjecanja prvih praktičnih vještina druga faza u učenju meditativnih praksi je slična figurativno rečeno pilotu koji stječe praktično iskustvo u zraku kad uđe u ratni stroj i uči o letenju ovdje shvaća da kontrola borbenog aviona na nebu nije baš isto ono što je izvođenje takvih vježbi na simulatoru i imitatoru na zemlji. Značajna razlika nije u tehnici, nego u osjećajima i razumijevanju procesa leta i života na potpuno drugačijem prostoru, nebu. Poput pilota meditant razumije bitnu razliku između teorijskog i praktičkog znanja kada svakodnevno radi na sebi i kontrolira svoju životinsku prirodu. Osoba se počinje mijenjati. Ovo je važna stvar jer je meditacija samo oruđe. Drugim riječima on počinje kontrolirati svoje misli u svakodnevnom životu da bi ih održao čistima, prati svoje psihološke reakcije i izbjegava negativnosti u svijesti. Kad čovjek ne kontrolira svoje misli, on krivi sve i svih za svoje nevolje i nepravde osuđuje nije zadovoljan mnogim stvarima svakoga podučava ali ne prakticira ono što pripovijeda i tako dalje ali kada osoba počne raditi na sebi skreće pozornost ne na vanjske već na unutarnje uzroke zašto opaža i reagira na okolni svijet na ovaj način a ne nekako drugačije čovjek počinje shvaćati zašto podliježe vanjskim provokacijama i kako bi trebao odvratiti svoju pažnju od vlastitih višestrukih egocentričnih želja slučajeva ogorčenosti i agresije životinjske prirode kako ih prebaciti u prednju suštinu i u najdublje osjećaje koji proizlaze iz duše te kako boraviti na duhovnom valu kada osoba svakodnevno radi takav posao na sebi, bez davanja ustupaka svojoj životinskoj prirodi, tada se u njemu otvara sasvim nova razina percepcije u meditaciji. Počinje razumijevati što meditacija jest i kako duboko ući ovaj postupak neuobičajen za njega. Osoba uči ostati u potpuno drugom stanju svijesti koje se razlikuje od budnog stanja i spavanja, to jest u praksi osjetiti razliku između različitih stanja svijesti radi razumijevanja svijeta kroz najdublje osjećaje i intuitivno znanje koje nije proizvod logike. I konačno, treća faza je kada vojni pilot obavlja borbenu misiju u letu u nadzvučnom lovcu. Više ne razmišlja o mehanizmima djelovanja aviona, on ih jednostavno automatski pokreće on ne razmišlja o tom neobičnom prostoru u kojem se nalazi, on živi u njemu. Osjeća svaki pokret zrakoplova i njegova je pažnja usmjerena na glavnu stvar, izvršiti borbenu misiju. Tako je i s osobom koja je duboko angažirana u duhovnim praksama. Kod ove faze on stvara naviku kontrolirati svoju životinsku prirodu, automatski pokreće mehanizme meditacije s jasnim mentalnim zapovjedima, a meditaciju izvodi samo sa svojim najdubljim osjećajima bez ikakvih misli. Mehanizam duhovnih praksi pod pretpostavkom da pojedinac ozbiljno radi na sebi u svakodnevnom životu dovodi osobu na sasvim drugu razinu percepcije uključujući i četvrtu, petu ili šestu dimenziju iz perspektive promatrača duhovne prirode. Počinje istraživati, poznati svijet materije i svijet subtilnih energija samo svojim najdubljim osjećajima, više ne logikom i ne materijalnim mislima. Napokon, misli su produkt materije, ništa više od toga. Međutim, duhovni, najdublji osjećaji su potpuno različita kakvoća percepcije i posve drugačije svačanja sveobuhvatnog znanja, to jest ono što ljudi zovu prosvjetljenjem. Anastazija tada čovjek dobije zadivljujuću jasnoću i preciznost razumijevanja procesa koji se događaju. Međutim, nakon meditacije, kad pokušate objasniti drugima što ste iskusili, shvatite da je nemoguće kroz poznate slike i asocijacije točno prenijeti ono što ste osjećali s one strane. Zahvaljujući tome shvatite da postoji značajna razlika u svakodnevnom životu između stvarnih procesa i igre uma onih asocijacija kojima logika upravlja iz perspektive materijalne percepcije svijeta da kada počnete sve to doživljavati u praksi kada ostvarite kontakt s pravom stvarnošću tada zrelo shvatite zašto je svaki dan koji provodite u duhovnom radu tako važan te zbog kojih misli i dijela uludo prosipate snagu svoje pažnje svakog dana. Uostalom, sve ima svoje neizbježne posjedice, prije svega za vašu dušu i vašu osobnost. Nesumnjivo da je tako, Rigden. Životinska priroda uljuljkava osobnost u različite iluzije, omatajući njezinu svijest gustim maglovitim velom materijalnog postojanja tu maglu može otjerati samo osobni duhovni rast ljudskog bića kada zahvaljujući stečenom iskustvu počinje shvaćati što je istinska stvarnost slikovito rečeno proces čovjekovog duhovnog rasta njegova samokontrola i samosavršenstvo mogu se usporediti sa stvaranjem uvjeta za rast sjemena stabla posijanog u zemlju. Sjeme kao dio ploda koji je jednom sazrio u atmosferskom okruženju, uvjetno je duša. Zemlja bi značila vanjske zemaljske uvjete za dušu, odnosno naše misli i postupci u materijalnom svijetu. Kakve uvjete za sebe stvaramo? Hoćemo li imati sušu, smrzavicu, pustiti previše vlage u tlo ili stvoriti optimalne uvjete za ras sjemena, recimo to tako, rezultati našeg duhovnog razvoja će nam biti isti. Uostalom, ako ne pazite na sjeme, ono može umrijeti pa od njega neće biti ni stabla ni plodova. Ako se brinete o njemu, postoji šansa da iznikne iz tla probije svoj put u otvoreno, gdje će doživjeti utjecaj druge sredine koja je potpuno različita od zemlje. Ali istodobno zadržat će svoje korijene u zemlji, nastavljajući osjećati učinke istoga, iako ne toliko kao prije, ali u novoj kvaliteti. Drugim riječima, tijekom života osobe u trodimenzionalnom prostoru Osobno se može razvijati duhovno i postići spajanje s dušom, dakle pobjeći u vječnost. Naravno, sjeme, zemlja, stablo, nebo, percepcija, razvoj, sve su to riječi iz ljudskih asocijacija, jer kao što si s pravom primijetila u praksi kada osoba stvarno počne upoznavati i opažati drugi svijet, ona razumije mnogo više od onoga što se može izraziti riječima dakle meditacija je alat kojim se uključuje sustav figurativno rečeno duhovne navigacije složenom ljudskom strukturom ovo pomaže u koordinaciji smjera kretanja prema konačnom cilju duhovnom oslobađanju izbjegavanju različitih odstupanja do žrute i postizanju boljeg utiska a budući da je ljudsko biće živa energetska struktura razvija se kao rezultat upotrebe takvih preciznih instrumenata zahvaljujući duhovnom razvoju samog operatera koji upravlja osobnosti anastazija da u suvremenoj znanosti još uvijek postoji nedostatak razumijevanja važnosti procesa koji se javljaju u meditativnom stanju rigde pa znanstvenici još uvijek meditaciju vide kao stanje mirne budnosti. Oni u ljudskom mozgu opažaju osebujni frekvencijski ritam, alfa ritam, koji se uočava prvenstveno u stražnjem dijelu glave u području u blizini epifize, odnosno pinealne žljezde, koristeći dostupnu tehnologiju. Uvjetno se pretpostavlja da alfa ritam odgovara ritmičkim oscilacijama potencijala s frekvencijom od 8 Hz do 13 Hz. Iako se u stvarnosti ovaj raspon kreće od 7 Hz do 13 Hz u meditaciji. Moramo također razumjeti da kada osoba ima misli i obraća pažnju na njih, ovaj ritam smanjuje amplitudu oscilacije, to jest slabi ili nestaje, a zamjenjuje se drugim ritmom. Anastazija. Od 7 do 13, ti su brojevi prilično zanimljivi, pogotovo ako napravimo određene usporedbe. Zanimljivo je da su 7 i 13 značajni brojevi u mitologiji mnogih naroda. U simbolici tajnog znanja, broj 7 ukazuje na sedmu dimenziju koja je duhovno važna za ljude. U mitologiji je bio povezan s opisom ideje svemira. Korišten je kao glavna brojčana vrijednost za opisivanje svjetskog stabla, cjeloviti broj božanskih panteona i univerzalne karakteristike gotovo svega što se brojalo u mitološkom prostoru različitih naroda svijeta. Zanimljivo, dok radi određene duhovne prakse, ponekad će meditator promatrati odražene procese i pojave kao asocijacije na temelju određenih mitova očito u davna vremena kako bi nekako prenijeli svoja duhovna iskustva budućim generacijama, ljudi bi najvažnije trenutke bilježili kroz asocijativne slike u mitovima, legendama i kratkim pričama. Rigden Apsolutno si točno istakla da se u određenim meditacijama, recimo na taj način, ljudima otvara neobična struktura ovoga svijeta. Kako se to može objasniti onima koji ne znaju za postojanje procesa u nevidljivom svijetu? Samo kroz asocijacije koje slušatelji mogu razumjeti. U konačnici svjetska mitologija ljudski je pokušaj bilježenja znanja vidljivog i nevidljivog svijeta, informacija o prošlosti i duhovnog iskustva čovečanstva u asocijativnim oblicima koji će biti jasni budućim generacijama. Anastazija. A broj 13, osim činjenice da označava puni krug moći, 12 plus 1, također služi i kao poseban broj, na primjer u geometriji prostora. Jednom si spomenuo izravnu povezanost geometrije s fizikom tijekom razgovora o prostornoj geometriji svemira. Tada si spomenuo znanje iz geometrije koje je nekad davno ljudima dano uključujući znanje o polupravilnim polijedrima u trodimenzionalnom prostoru. Među njima je takozvanih 13 arhimedovih tijela. Znaš, iznenađujuće smo dugo proučavali ovu temu prije dosta vremena, još u školi. Živo se sjećam definicije. Polupravilni polijedri su polijedri čiji su oblici pravilni poligoni, dok su polijedarski kutovi na vrhovima simetrični. Ali tek mnogo godina kasnije to sam znanje počela promatrati nakon tvoje priče iz sasvim drugog kuta s istraživačkim zanimanjem. Još mi je nevjerojatno u kakav si složen slijed skladan u sakralnom pogledu tada smjestio 13 arhimedovih tijela. Napokon svi osnovni simboli i znakovi promatraju se ovim redoslijedom, kao i obrisi generalne figure u obliku dijagonalnog križa koji se sastoji od samih tijela, a osim toga u središtu su označene četiri suštine. Postoji evolucija od jednostavnih oblika do složenijih. Ljudi s druge strane postavljaju ove polupravilne polijedre na nešto drugačiji način, pozivajući se na činjenicu da su spomenuti u djelima drevnog grčkog učenjaka Arhimeda. Danas nije tajna da se otkrivanje ovog znanja pripisuje samo njegovom imenu. Kao po pravilu, postoji poveznica tipična za takve slučajeve, koja kaže da su dokazi dani od antičkog učenjaka o ovom pitanju izgubljeni. Zanima me kako je on mogao znati za tih 13 oblika. Arhimed je potekao iz plemičke obitelji te je neovisno proučavao različite znanosti, uključujući geometriju. U najvećem kulturnom središtu tog vremena, egipatskom gradu Aleksandriji, koja je tada bila pod vlašću Grka, kao što se zna, već je do tada bila osnovana slavna Aleksandrijska knjižnica. Bila je to visokoškolska ustanova od međunarodnog značaja, a sadržavala je jedinstvene drevne knjige, svitke iz različitih zemalja. Poznato je da je tamo radio Arhimed. Istraživala sam gdje se u povijesnim izvorima spominje znanje o polijedrima i prostornim likovima u ono vrijeme i ranije. Kao što si preporučio, pogledala sam upisane zapise Hetita, indoevropskog naroda koji je živio u središnjem dijelu Male Azije u drugom tisućljeću prije Krista. Hetiti su primili matematičko znanje od Babilonaca. Dakle, grubo rečeno, 15 stoljeća prije starogrčkih matematičara Pitagore, Euklida i Arhimeda, ljudi su već znali za pojmove poput, na primjer, potenciranje brojeva, tablice kvadratnih i kubnih korijena, formule za izračun površine trokuta, trapeza, kruga, volumena kocke, stožca, obične i skraćene piramide, kao i drugih tijela. Doista, ljudi su posjedovali svo to znanje još od drevnih vremena. Sudeći po gradnji spomenika, također je korišteno od starih Egipćana, Sumerana indijaca, stanovnika Srednje Amerike i drugih drevnih naroda. Također sam ponovo pročitala podatke o zvijezdanim polijedrima, posebno polijedru Kepler-Poinsot, o zvijezdanom oktaedru, koji je za moderno čovečanstvo ponovno otkriven od strane poznatog znanstvenika Leonarda da Vincija. Vjeruje se da su oblici ljudima sugerirani od same prirode, ali u pravu si. Kakvi su to oblici? To su zaista simboli i znakovi. Uzmimo primjer trokuta, princip utjecaja kroz radne znakove, nego također i zašto su se pojedini simboli koristili za točniji prijenos određene meditativne tehnike. Sada ljudi imaju priliku proširiti svoje znanje kako u području makro, tako i mikrosvemira istraživati prirodu na razini strukture molekula atoma i još mnogo subtilnijih ustrojstava mikrosvemira. Za čudo, sve je fizika, sve je to val koji uspostavlja specifični oblik postojanja. Uzmi kristale leda ili stijene, kvart. Oni često nalikuju na olovci, to jest obliku šesterokutne prizme s vrhom u obliku šesterokutne piramide sve u materijalnom svijetu ima određeni prostorni položaj jednom sam se zainteresirala za informacije o pokusu utjecaja zvučnih valova na male čestice točnije o suhom pjesku postavljenom na površinu vibrirajućeg tanjura Začudo, pjesak se pod vibracijom počinje slagati u različite geometrijske pravilne uzorke, a njihov oblik izravno ovisi o frekvenciji zvuka. Pojasnit ću za one čitatelje koji ne znaju da su takvi obrasci nazvani kladnijevim figurama, nazvanim po otkrivatelju njemačkom znanstveniku koji je radio na polju eksperimentalne akustike pred kraj 18. i na početku 19. stoljeća. Danas se njegovi rezultati istraživanja koriste za proučavanje prirodnih frekvencija telefona, membrana, zvučnika i mikrofona. Rigden Zvučni i geometrijski znakovi pravilnog oblika su područje čiste fizike i prema tome prvi pokazatelj razumijevanja misterije globalnog zvuka i radnih znakova čovječanstva. Zapravo, to su znanstveno utemeljena otkrića onoga što je ljudima poznato od davnina i bilo je zabilježeno u legendama različitih naroda. Anastazija. Da, to me podsjeća na one jedinstvene informacije o prvobitnom zvuku koje si spomenuo dok si nam govorio o gralu, vrsta prijelaza u duhovni svijet, svijet Božji. Napisala sam to u knjizi Sensei 4. Rekao si da se formula prvobitnog zvuka sastoji od određenih radnih znakova. Njihova aktivacija vodi manifestaciji supersile, kombinaciji prvobitnog lotosa i alata. Kad se razmišlja o tome iz perspektive već poznatog znanja, na primjer iz fizike, geometrije prostora, globalnog vremena i strukturiranih informacija, temeljnim blokovima u izgradnji informacija – bolje se razumije dubina znanja koju si dao svijetu. Rigden, onaj koji neustrašivo prodire u dubinu prije ili kasnije spozna istinu, dok si na površini možeš promatrati samo iskrivljeni odraz onoga što je skriveno u dubini. Anastazija. Da, da bismo spoznali istinu potrebno je prodrijeti u njenu dubinu a to je moguće samo iz perspektive promatrača duhovne prirode kako rekoše mudraci da bi se spoznala istina čovjek mora zaboraviti sebe također sam htjela reći nekoliko riječi o fraktalima u prirodi od latinske riječi fraktus što znači slomljen ovi geometrijski oblici su iznutra sebi slični što si spomenuo u jednom od razgovora Fraktali stvarno predstavljaju cijeli jedan prekrasan svijet neočekivanih prostornih struktura i oblika, ljepote i sklada. Proširila sam svoje znanje i o tim temama. Ispostavilo se da toliko puno toga ne znam o svijetu. Toliko je fascinantan i koristan sam proces spoznaje. Fraktal je geometrijski oblik u kojem se isti motiv ponavlja u stalno opadajućim razmjerima. Doista, uzorak s jednote istom strukturom ponavlja se prilično često u prirodi. To se može vidjeti po povećavanju ili smanjivanju predmeta, ispitivanja koliko god puta to napravili. Sličnost samima sebi, ali i zajedničkoj cijelini kao svojstvo fraktala, može biti nađena u mnogim objektima sustavima i prirodnim strukturama na primjer u snježnim pahuljama oblacima plamenu burnom potoku vode krošnjama drveća dnk u cirkulaciji ljudske krvi i tako dalje fraktali se nalaze u mnogim prirodnim pojavama i procesima to je poput još jedne razine složenosti geometrije prostora ali koliko razumijem daleko je od najsloženije uzimajući u obzir ono što si nam jednom rekao. Kao što si savjetovao, raspitala sam se i za suvremena znanstvena dostignuća iz područja fraktalne geometrije. Ispada da se fraktalni model naširoko koristi u područjima različitih znanosti. Naprimjer, u kemijskoj kinetici, od grčke riječi kinetikos što znači onaj koji se pomiče uzimajući u obzir da je ovo područje fizičke kemije povezano s biologijom i drugim područjima prirodnih znanosti mogu zamisliti koliko je ogromna količina znanja koje se ovdje nalazi uključujući i područje medicine Fraktalni modeli također se koriste za stvaranje antenske strukture, u računalnoj znanosti za poboljšanje prometa kao i za sažimanje i pohranu podataka u vrlo kompaktom obliku, znanstvenici ih smatraju alternativnom budućnošću suvremenog interneta. Pored toga, fraktalni modeli se koriste u nuklearnoj fizici i astronomiji za proučavanje elementarnih čestica, sunčevih aktivnosti i raspodjelu galaksija u svemiru doista fraktalna svojstva se nalaze i u spiralnom kretanju energije na koje si nam usmjerio pažnju nedavno. Otkrila sam to preko neizravnih dokaza kada su fizičari promatrali ponašanje fraktalnih nakupina u vanjskim električnim i magnetnim poljima sa spiralnim formacijama kao i turbulentnim tokovima. Veliki vrtlozi bi pritom stvarali manje vrtloge dok bi ovi drugi stvarali još manje a takva je podjela spiralnih energija bila promatrana do vidljivih granica koje su tehnički bile dostupne znanstvenicima. Rigden Kad čovjek traži, zapravo pronalazi više nego što je očekivao da će pronaći. Znanje o fraktalima je drevnije nego što to danas ljudi misle. Samo što se u ljudskom društvu događaju uobičajeni procesi krađe, prikrivanja i preimenovanja znanja uobičajene igre taštine odvijaju se iz generacije u generaciju od stoljeća do stoljeća anastazija da čitala sam o algebarskim njutnovim fraktalima rigden pa ovo je nešto najzanimljivije u povijesti sjeti se trokuta sjerpinskog fraktal koji je predložio poljski matematičar u ranom 20. stoljeću. Anastazija Je li to trokut u kojem se može promatrati proces ponavljanja samosličnih trokuta u zatvorenom sustavu površine? Rigden To je apsolutno točno, takozvana rekurzija od latinske riječi recurzio, što znači povratak. Anastazija da, čitala sam o tome. Sjećam se da sam se zainteresirala za tvoje izlaganje o Kohovoj pahuljici kada si objašnjavao ovaj matematički postupak s gledišta napredne fizike. Tada sam počela tražiti informacije o ovoj pahuljici, pa sam istovremeno otkrila i druge podatke također i o tom trokutu sličnom sebi. Za mene je postalo zaista zanimljivo otkriće kad sam usporedila sve te prirodne geometrijske oblike materijalnog svijeta s iskonskim znanjem o aktivnim znakovima, procesima povezanim s ljudskim duhovnim razvojem, a također i sa znakovima i simbolima koje sam otkrila dok sam istraživala arheološku povijest čovečanstva. Uključujući one koje su naslikali predstavnici različitih kultura u davnim vremenima na stijenama keramičkim posudama namijenjenim magijskim i svetim obredima itd. Rigden. Ovdje nema ništa teško. Ako uzmemo simbole i znakove, na primjer kukuteni, tripoli ili drevne egipatske civilizacije i usporedimo ih s informacijama o paralelnim svjetovima, tuneliranju i meditaciji astralna zrcala, Anastazija o tuneliranju i meditaciji astralna zrcala naravno rekurzija u fizici što je astralni tunel to je klasičan primjer beskrajne rekurzije samo u drugoj dimenziji dva zrcala okrenuta jedan prema drugome stvaraju dva hodnika iz nestajućih refleksija zrcala u fizici je ovo poznati primjer beskonačnog ponavljanja fraktala a s obzirom na to da u mnogim slučajevima ukrasi drevnih ljudi zapravo nižu geometriju prostora, ispada da su stari ljudi znali više o cijelom tom procesu nego mi, i to ne u teoriji, nego u praksi. Rigden. U suvremenom svijetu većina ljudi je zaboravila glavnu svrhu zbog koje zapravo trebaju ovo znanje, tako da nažalost usmjeravaju sve u materijalni kanal razumijevanja svijeta. Zato se čak i znanstvenici dok rade s materijalima, procesima i pojavama koje sačinjavaju dio jedinstvene cjeline, još uvijek pitaju što je smisao mog života. Napokon, znanstveni rad može pomoći znanstveniku da razumije duhovni aspekt ako će se osoba naravno baviti glavnim poslom svog života, duhovnim samorazvojem puno ljudi koji su živjeli u davnim vremenima čak i bez posjedovanja tako detaljnih podataka o materijalnom svijetu koje ima suvremeni učeni čovjek ali oboružani duhovnim znanjem razumjeli su ono najvažnije što je ovo svijet i kako povesti sebe izvan vlastitih granica radi dosezanja duhovnog svijeta odrazi ogledala i produbljivanje ili prema makrosvemiru ili prema mikrosvemiru materijalnog svijeta dovode do međusobnog prodiranja koja počinju u osobi kao promatrača unutar sustava senzacije beskrajne sličnosti dijela sa cjelinom ali ove senzacije su iluzorne jer je materija privremena i ograničena u svojoj manifestaciji Prava vječnost za čovjeka je skrivena samo unutar njegove duše, u tom nečem beskrenom malenom što vodi do nečega beskonačno velikog koje tvori područja uzajamne privlačnosti i međuprodiranja na njezinim sjecištima. Ovo je istinska beskrajna sličnost dijela s cijelinom. Anastazija Da, u tvojim je riječima suština istine. Upravo me preplavio unutarnji osjećaj, neka vrsta dubokog svaćanja da su upravo u tome sadržani glavni zakoni stvaranja. To je zanimljivo stanje. Jasno razumijem, ali ta spoznaja kao da dolazi iz duše, osjećaj čija se neizmjernost ne može u potpunosti shvatiti logikom. Rigden, takve se stvari mogu shvatiti samo najdubljim osjećajima koji dolaze iz duhovne prirode. Ne može biti drugačije. U ostalom, struktura čovjeka u šest dimenzija stvorena je kao najpovoljniji oblik da nova osobnost spozna svijet, tako da ima priliku duhovno sazreti i ujediniti se sa svojom dušom. Naglašavam da je struktura precizno napravljena za spoznavanje svijeta, a ne za vječni život u materijalnom tijelu. Naše fizičko tijelo je u stvari samo dio strukture smješteno u tri dimenzije. Upravo iz te strukture nova osobnost započinje proces učenja. Dakle, može se reći da svaka osoba ima potencijalne začetke znanstvenika. Jednostavno je važno prije svega shvaćati ovaj svijet iz perspektive promatrača duhovne prirode, pa prva otkrića neće čekati danas ljudi ne vide i ne razumiju mnogo iako imaju suvremene uređaje svojim materijalnim razmišljanjem nisu u stanju shvatiti mnoge procese jer pokušavaju promatrati i prosuđivati pojave iz vrlo ograničenih sustava treće dimenzije odnosno iz svojih tijela fizičkih zemlje i tako dalje a ne izvan njih iako svi imaju priliku spoznati svijet iz perspektive promatrača duhovne prirode, rad drevne moždane strukture pri duhovnim praksama koja dolazi u kontakt s duhovnim svijetom kao i razumijevanje tajnih stvaranja ne može zamijeniti nikakva tehnologija. Anastazija, to je istina. Doista, svaka osoba je istraživački znanstvenik na neki način bez obzira na svoju profesiju. Na posljedku, što je najvažnije u bilo kojoj profesiji? Biti čovjek ovdje i sada u bilo kojem pogledu i prije svega raditi na sebi. Tada će se rezultati unutarnje kvalitete rada na sebi odraziti na vanjski život osobe kao pomoć drugim ljudima.